da će doći Antikrist poznato je iz Biblije, međutim, nikad se nije točno znalo tko će to biti i kada će se pojaviti. Ljudi svakog vremena daju sebi pravo nazvati ovoga ili onoga Antikristom. U današnje vrijeme kada se informacije brzo šire, kao da dobijaju na važnosti pogotovo ako ih je rekla javna osoba, Upravo se ove godine jedna javna osoba usudila drugu javnu osobu proglasiti antikristom. Onaj koji drugoga proglašava antikristom je ukrajinski nadbiskup i glasnogovornik pravoslavne crkve u Ukrajini. On je Boži čovjek. Kao Boži čovjek, to jest kao nadbiskup, je li on od Boga dobio poseban uvid da za antikrista proglasi ruskog predsjednika Putina? A što ako je to igra moći jednostavno mu se ne sviđa politika Putina kojega ga podržava pravoslavna crkva u Rusiji? Ukrajinska pravoslavna crkva službeno se odvojila od Ruske pravoslavne 2019. godine. Obično oni koji se odvoje ne podnose se više. Progovara li to strah kod ukrajinskog nadbiskupa koji ni slučajno više nikad ne bi volio vidjeti prevlast Ruske pravoslavne crkve u Ukrajini? Povijest neka sudi tu njegovu tešku izjavu. Ovo je ta izjava. Putin stvarno nije mesija, nego stvarno antikrist našeg vremena. Rekao je Jevstratij Zorija, glasnogovornik Ukrajinske pravoslavne crkve, Heriju Fajrleju, producentu za religijska i etična pitanja za BBC. Nadbiskupu je postavljeno pitanje, mislite da je on antikrist? A on je odgovorio da, on je antikrist jer je sve što on čini, sve što radi sada, potpuno je protiv evanđelja, protiv Božjeg zakona. Nadbiskup Fulton Sheen, koji je živio u prošlom stoljeću, bio američki katolički biskup i poznati televizijski i radijski propovjednik. On pojašnjava razliku između Antikrista i lažnog proroka govoreći Lažni će prorok imati religiju bez križa. To je jedna religija bez budućeg svijeta. Religija da se unište religije. Biće to lažna crkva. Kristova crkva, katolička crkva, bit će jedna lažni će prorok stvoriti drugu. Lažna će crkva biti svjetovna, ekumenska i globalna. Biće to federacija crkava. A religije će stvoriti neku vrstu globalne udruge. Svjetski parlament crkava. Ispraznit će se od svakog božanskog sadržaja i bit će to antikristovo mistično tijelo. Mistično će tijelo na zemlji danas imati svojeg judu i škariotskoga, a to će biti lažni prorok. Sotona će ga pronaći među našim biskupima. Antikri se neće tako zvati, inače ne bi imao sjedbenika. On neće nositi crvene čarape, niti će bljuvati sumpor, niti će nositi trozubac, ni rep kao Mefisto u Faustu. Sve to kako bi pomogao đavlu da uvjeri ljude da ne postoji. Kad ga čovjek nijeće, postaje još moćnim. Bog je definirao sebe samoga kao ja sam koji jesam, a đavo kao ja sam koji nisam. Nigdje u Svetom pismu đavla ne nalazimo opisana kao klauna, što više, opisan je kao anđeo koji je pao s neba, kao knez ovoga svijeta, čiji je cilj uvjeriti da ne postoji vječni život. Njegova je logika jednostavna, ako nema raja, nema ni pakla, ako nema pakla, onda nema ni grijeha, ako nema grijeha, onda nema ni suca, Ko nema suda, onda je zlo dobro, a dobro je zlo. A kako ćemo uspjeti uvjeriti nas u svoju religiju? Rusko predkomunističko uvjerenje je da će se on prerušiti u velikog humanitarca, govorit će o miru, napretku i obilju, ne kao sredstvu koje nas vodi k Bogu, nego kao ciljevima samima u sebi. Treće iskušenje u kojemu je Sotona tražio od Krista da mu se klanja, i onda će sva zemaljska kraljstva biti njegova, postaće napas da imamo novu religiju, bez križa, liturgije, bez budućega svijeta, religiju da se uništi religija ili politiku koja je religija, ona koja daje Cezaru i ono što je Božje. Usred sve njegove ljubavi za čovečanstvo i njegovog prividnog govora o slobodi i jednakosti, će velika tajna koju ona nikome neće reći, on ne vjeruje u Boga. Budući da će njegova religija biti bratstvo bez Božeg očinstva, on želi zavesti čak i izabrane. Ustanovio je protu crkvu koja će biti majmunsko ponašanje crkve, jer je on djavao Boži majmun, imaće sva obilježja i oznake crkve, ali u obrnutom smislu i ispražnjene od svojeg božanskog sadržaja. Biće to mistično tijelo antikristovo koje će u svim izanskim stvarima sličiti mističnomu tijelu Kristovu.